prebacivanje na porez na dohodak. Da, da, hvala vam. Hvala vam na pitanju. Naravno, to pitanje je prisutno već, vrlo mnogo prisutno već skoro 3 tjedna, možda i više u javnosti. Ja moram priznati da još uvijek zapravo mi nismo čuli detalje. Premijer Plenković je u svom obraćanju javnosti spomenuo i porezne stope, poreza na dohodak, i eventualno ukidanje prireza, i eventualno povećanje osobnog odbitka, ali zapravo mi ne znamo kako i za koga. Također je bilo spomena i o preuzimanju obaveze uplate mirovinskog doprinosa u prvi mirovinski stup za neke kategorije osiguranika. Dakle, detalje još uvijek ne znamo, onda pogotovo ne znamo ni eventualne financijske učinke, a onda je pogotovo nemoguće govoriti o eventualnim akcijama ili pozicijama koje lokalna samouprava može eventualno zauzeti. Ja ću ponoviti samo jedno još po ne znam koji puta. Dakle, ako govorimo o ukidanju prireza, to posebno za grad Zagreb, znači de facto smanjenje redovitih prihoda grada za otprilike 10%. Dakle, prirez u gradu Zagrebu donosi otprilike 10% redovitih prihoda grada. Naravno da je s takvim gubitkom redovitih prihoda nemoguće održati sve funkcije i da su neke kompenzacijske mjere evidentno potrebne. Podsjetit ću i to da kad smo prije gotovo 3 godine ovdje u Saboru, zapravo to je bilo na početku ovog mandata, imali poreznu reformu koju je tada proveo tadašnji ministar Marić, na način da su porezne stope za porez na dohodak smanjene sa 24 i 36% na 20, odnosno 30, kako imamo i danas. Dakle, podsjetit ću da je tada Vlada Republike Hrvatske provela odgovarajuće kompenzacijske mjere, tako da kažem, obeštetivši jedinice lokalne samouprave čiji je to prihod. Ovaj puta takvih naznaka nema. Ja mogu samo reći da na sasvim načelnoj razini mi mislimo da je to štetno zbog još jednog razloga. Uvoditi ili dozvoljavati jedinicama lokalne samouprave da uvode svoje vlastite poreze ili da propisuju svoje vlastite stope poreza na dohodak, dakle, vodi izravno razgradnje društva. Mislim, mi imamo jedan porezni sustav i moramo ostati pri jednom poreznom sustavu. Dozvola ili zakonsko rješenje po kojem ćemo imati fleksibilnost poreznih odredbi od općine do općine, od grada do grada, zapravo nikako nije nešto što bismo mogli pozdraviti, to može imati i imat će, ja mislim da će imati dugoročne negativne političke konsekvence, jer naravno da je sasvim jasno da jedinice lokalne samouprave, posebno veliki gradovi gdje je prirez faktor, ne zaboravimo, prirez je zakonski definiran i on je tim veći što je populacija veća. Dakle, sasvim je jasno da veliki gradovi, ne samo Zagreb, nego i Osijek, Rijeka i Split, će pretrpjeti tim eventualnim ukidanjem prireza najveći gubitak i da će za nekim kompenzacijskim mjerama sami ti gradovi morati posegnuti. Evo, toliko možemo sad reći, dakle, apsolutno je prerano govoriti išta konkretnije, dok konkretna zakonska rješenja koja vlada nudi, dok ih ne vidi. Tako je. U dva dijela bih odgovorio na vaše pitanje, ako mi dozvolite. Dakle, prvo, zajedno sa ovim malo prije spomenutim eventualnim ili vrlo, vrlo izvjesnim smanjenjem prihoda gradova i općina, trebamo također razumjeti da nije samo da rastu eventualno prihodi, nego rastu i troškovi. Ne samo materijalni troškovi svih ustanova kojima su gradovi osnivači, nego rastu naravno i troškovi za plaće svih zaposlenih. Kao što znate, mi smo u Zagrebu prilično nedavno imali vrlo, vrlo opsežan proces kolektivnog pregovaranja kojim su plaće ne samo radnika u holdingu, nego na primjer i svih odgajatelja u sustavu predškolskog odgoja i obrazovanja vrlo mnogo podignute. Dakle, obaveze, materijalne obaveze gradova također rastu. Što se tiče konkretno vaših pitanja, naravno, dakle, to što se sad događa, to malo reći da je to bilo očekivano. To je gotovo kao u šahu, kao onaj, ono što se zove forsirani potez. Dakle, onog momenta kad je premijer Plenković de facto osobno povećao plaće liječnika, iskazujući osobno razumijevanje, ali ne samo razumijevanje, nego zapravo i moć,
da takvim, takvim djelovanjem sa samog državnog vrha zapravo poveća plaće jednoj grupaciji. Naravno da je sasvim jasno da će sada i sve druge struke, pa onda i sve druge grane krenuti tim istim putem. To tim prije što se nalazimo u izbornoj godini. Reći ću izborno jer mi smo na 12 mjeseci do izbora, sasvim jasno. Naravno, to, mi pozdravljamo napore da se poboljša materijalni status radnika, njihova materijalna prava, ali to se tako ne radi. Dakle, mi svakako zagovaramo gransko kolektivno pregovaranje, zagovaramo nekakav cjeloviti pristup u kojem nećemo ovakvim partikularnim točkastim intervencijama, i to intervencijama nekoga tko potom posebno, dakle, zapravo faktički pokazuje svoju posebnu, naročitu moć, razumijevanje i sposobnost da sagleda situaciju, mi ćemo možda dovesti do novih nepravdi ili do novih neravnoteža. Dakle, to je neka spirala koja se zapravo zaustaviti onda više neće. Treba se vratiti normalnom, regularnom procesu kolektivnog, grupnog, granskog pregovaranja.